Imamo problem koji smo imali prije 20 godina i više godina. Dakle, u nekoliko navrata smo mi pokušavali doći do i ministra i ministarstva rada i bili smo primljeni tamo gdje smo razgovarali o svemu tome. I uvijek je napomenuta ista stvar, dakle, to je bila izrada elaborata. Elaborat koji je po nama nepotreban. Imamo uredbu koja se može donijeti za djelatnika hitne medicinske pomoći, kao i za policiju, kao i za vatrogasce, i onda se ona donosi vrlo jednostavno, dakle, na naša 4 radna ili 5 radnih mjesta, ona će biti donešena i djelatnici hitne pomoći to zaslužuju svakako. Maju Grbu kad je postala saborska zastupnica, da će u Saboru na ovom ovdje mjestu napraviti nešto za naše mlade. Što je napravila? Nije napravila ništa. Nije ona, nije Beroš, nije gospodin Plenković, niko od njih nije napravio ništa. Traže nas elaborat. Elaborat se može izraditi, međutim ne ide na ministarstvo zdravstva, ide na ministarstvo rada. Taj ministar koji je sada ministar rada i socijalne skrbi, taj elaborat ne mora priznati i može ga staviti na dno ladice kao što se sa svim papirima u Hrvatskoj radi. Upravo iz tog razloga, danas, 24 godine poslije, došli smo ovdje pred ovu vladu, predvođenu premijerom Plenkovićem i ministrom zdravstva, Vilijem Berošem, s jasnom porukom, vratite nam beneficiju! Država godinama šuti o nepravdi koja nam je nanešena. Izmjenjuju se vlade, premijeri, ministri, političke stranke. Svi su slatkorječivi puni obećanja, a konkretnih djela nema. Nikome od njih nije palo na pamet da kažu pogriješili smo. Nisu policajci i vatrogasci vredni od jednog hitnjaka. Vratimo im tu beneficiju. Svi oni šute godinama iz jednog jedinog razloga. Jer smo šutjeli mi!